Želim s vama podijeliti zašto sam počela raditi Atmakriya jogu, prakticirati ju svaki dan i zašto sam na kraju krajeva postala učiteljica Atmakriya joge. Prije toga sam radila jako, jako puno stilova joge, svega i svačega da ne nabrajam. A tek kad sam duboko uronila u Atmakriya jogu, ona mi je donijela izuzetni mir. Dakle, nemjerljivi, neopisiv riječima. Drugo što sam primijetila je da mi je donijela ljubav, ali na način da sam se zaljubila u život. Dakle, u cjelokupni život, šta god život sa sobom nosi. I kako se to u stvari dogodilo? Naime, Atmakriya joga, odnosno te prakse, krije, Atmakriya joge, tako dubinski mijenjaju svaki dijelić tvog bića, da polako, ali sigurno, mijenjaju i svaki aspekt tvog života, u stvari na bolje. Tako da mi je to donijelo nemjerljivu sreću, u život nemjerljivu radost i upravo to sada kao učiteljica Atmakriya joge želim podijeliti sa svima vama, naučiti vas to. Namaste. Atmakriya joga za mene je jedno posebno iskustvo zapravo. To je kao kad imate, znači, radio koji ima puno stanica i te stanice nisu onako kvalitetne, znači ne čujete ih dobro, jednostavno neke bruje više, nisu usklađene. E upravo je to Atmakriya joga, znači ona mene usklađuje s onim što zapravo ja jesam. Daje mi, ujutro kad se probudim, daje mi onu prvi tuš energije. Tako da moj dan počne lagano, kao jednostavno kao da teče. I sve što mi dođe kroz dan, nekako puno lakše prihvatim. Nisam vezana toliko jer mi je um smiren i meditacija koju ujutro radim, znači to je Atmakriya joga, ona me jednostavno potpuno me ispuni. Tako da sve što mi dođe puno lakše podnesem kroz dan. Svako od nas ima puno aktivnosti, osim posla imamo i puno drugih obaveza. I sve što mi kroz pogled kad vidim, jednostavno osjetim da je to taj trenutak i znam što trebam napraviti. Nema one konfuzije, onog kaosa koji nas uvijek prati. Jednostavno to prepoznam i zato sam vrlo zahvalna, zaista sam zahvalna i ovim tehnikama i onom što svakodnevno dobivam. Evo, to je za mene Atmakriya joga. Možda se može još reći da Atmakriya joga je kao izvor. Znači, izvor je na početku čist. Nema pritoka, nema grana, nema onog lišća što pada, nema cvijeća, nema ničeg. Znači, potpuno je čista kristalna voda. I taj izvor imamo ovdje u nama. I kad se povežemo s tim izvorom, onda je puno lakše. Onda jednostavno znamo di smo, znamo koji je naš put i nemamo problema, ne vezujemo se za problem, nego živimo život ono baš iskreno, s punog srca. Jer to je, to nas uči. Ljubav, barem ono što ja osjećam, ljubav je za mene najvažnija. Ali ne ljubav kao riječ, nego ljubav koja jednostavno je jedna dimenzija. Dimenzija koja se živi kroz svaki trenutak. Za mene je Atmakriya joga poput zlatnog ključa koji je otvorio sva vrata mog unutrašnjeg svijeta. Prolazivši vrata po vrata, osjećala sam sve veću radost i slatkoću otkrivanja prostranstva u dubini moga srca. Primijetila sam da je taj za mene potpuno novi svijet puno privlačniji od onog vanjskog koji je pun turbulencija i koji je ovisan o umu. Ovdje u dubini srca srela sam unutarnji mir i ljubav koju nikada do sada još nisam iskusila na takav način. Sjećam se kada sam se spremala da idem raditi Atmakriya jogu, tu je bilo toliko uzbuđenje
da sam osjećala žmarce, kako onu toplu energiju, onu toplu vibraciju koja se penje po kičmi pa sve do glave, gdje se prenese sva toplina, nešto poput kao kad sam bila djevojka pa sam se spremala na izlazak s dečkom. Da, upravo baš tako. Ta ista zanesenost, ti isti žmarci, ta ista toplina u glavi, ma zaljubljenost od glave do pete i usmjerenost samo na ono što sam srela u svom srcu. Redovnim prakticiranjem Atma Kriya Joge otkrila sam da te emocije, taj mir i ljubav koju imam u svojoj nutrini, da sa promjenom razmišljanja, načina razmišljanja i načina percipiranja i prihvaćanja životnih situacija, mogu i vanjski svijet učiniti isto tako privlačnim, da bude u miru i u ljubavi. Osobito sam shvatila, ako dozvolim tom unutarnjem miru i ljubavi koja izvire iz mog srca, ako dozvolim da se ona širi na sve oko mene, onda znam da činim ne dobro samo sebi, već i svima oko sebe. I da nam svima bude lijepo i da smo svi radosni i sretni. Jai Gurudev.